vinski mjesec nudi različite programe i ove godine u formatu četiri vinogorja četiri vikenda vinskog hedonizma današnja proslava u erdutu počela je s predstavljanjem zbornika radova sa znanstvenog skupa vino i vinogradarstvo u povijesti slavonije srijema i baranje zbornik obuhvaća različite teme od uh ovaj gospodarski znači proizvodnje vina odnosno o, sadnje vinograda distribucije vina e, preko materijalne kulture koja je nastala kao posljedica proizvodnje i konzumacije vina ali i recimo izgradnje zgrada e, podruma ovaj, gatora u baranji pa onda načina berbe, ovaj, običaja koji su bili u vrijeme berbe. I još mnoge druge zanimljivosti povezane s uzgojem vinove loze na našem području. Svi zainteresirani zbornik mogu pronaći u tvrtki Erdutski vinogradi. A od podneva, spremni s hladnom kapljicom, vinski podrumi Erdutskog vinogorja otvorili su svoja vrata. Ako krenete od Daljmaša, to su vam znači vinarija Janečić, prema dalju vinarija jo Rogić, vinarija Antunović, u Erdutu vinarija Siber, vinarija Brzica, vinarija Erdutski vinogradi i vinarija Magistra. U svim navedenim vinarijama goste su dočekali različiti programi, tako je u vinariji Siber održana pjenušava škola vina, u Erdutskim vinogradima takozvano meandriranje graševine, organizirana je i šetnja do Erdutske kule, a u vinarijama Brzica i Magistra pripremili su... Dane otvorenih podruma e, očekuje svirka akustična na uz degustacije koje starte oko 12 sati, vođene degustacije gdje ćemo malo pričati o vinima i uživati u njima, uz koju kockicu sira i tako i uz dobar pogled naravno. I imamo e, art radionice, tamo s one strane e, održavamo radionice art terapije i eto tako. Mi danas imamo DJ party koji počinje u 5 sati i traje do 10. Imaćemo piknik, razne delicije i svašta nešto, degustaciju vina i uživati u pogledu na Dunav. Spomenuti pogled na moćni Dunav, glavnu ulicu Europe, bitan je sastavni dio današnje proslave, s obzirom da se 26. lipnja obilježava i međunarodni dan rijeke Dunav a najbolji pogled se uz čašicu zlatne ili crvene kapljice pruža upravo iz Erduta. Svi zainteresirani još se stignu pridružiti proslavi vinskog hedonizma Erdutskog vinogorja koja u pojedinim vinarijama traje do 21, odnosno 22 sata, a sve potrebne informacije možete pronaći na mrežnoj stranici www.visitslavonijabaranja.com.